Ajmo ovo denjaci, idemo ovo odraditi za cijeli četvrti mjesec, ovo je za ljubavne odnose, tako da ćemo provjeriti šta se ovdje nalazi u tim generalnim energijama. Sa lijeve strane imamo osobu A, sa desne strane imamo osobu B. Ja ću se ovdje povući dvije karte jer će mi reći sa kakvom vibron vi ulazite u taj četvrti mjesec i šta se barem tiče cijelog tog odnosa. Trica kapova zajedno sa kartom zvizde. Trica kapova meni govori o ujedinjenju, priča mi o slavlju, govori mi o dvoje ljudi koji jednostavno ne samo da se nalaze, ali moglo bi se reći da također surađuju u tim ljubavnim odnosima. Ovo može biti kroz komunikaciju, ovo je kao da se trebaju dvoje ljudi spojiti nakon nekakvog razlaza, ajmo reći. Sa druge strane imamo zvizdu i to mi govori da ovdje ima dosta optimizma, u vezi toga ima dosta nade. Ovdje pesimizmu trenutno nema niti malo mjesta. I ovo može biti vaša energija ili energija vaše osobe. Svakako, ajmo sa vid šta nam se nalazi na tom stolu. Imamo ovdje ovu peticu štapova za osobu A i peticu kapova za osobu B. Petica štapova mi priča da ima nekakve konflikte sa tom osobom B. Nešto je ovdje ne odgovara, imaju nekakvi... To može biti u bilo kojem smjeru, ali su to svađe, prepirke, argumenti, zamjeraju nešto. Petica kapova, osoba B, dolazi sa energijom kao da počinje žaliti. Moguće da su oni imali neki prekid, pa osoba B žali šta se ikad taj prekid uopće desio, zbog ovih konflikta koje imamo u toj petici štapova s lijeve strane. Za druge pojedince ovo je jednostavno žalim šta je takva situacija kakva je, žalim šta nemam pristup osobi, žalim šta imamo konflikte. I sa mene zanima, s koje ste vi strane onda u cijeloj toj priči, jer ovdje imamo sada presudu i ona je između ove šestice mačeva zajedno sa tom ludom naopako. Presuda inače daje energiju gdje se dvoje ljudi, ajmo reći, obnavljaju. Oni se spajaju, dolaze na tu neku zlatnu sredinu. Dvoje ljudi koji ovdje ne samo da imaju prepirke, oni imaju neku razdvojenost između sebe. Karta presude, ona ih spaja. Dolaze na tu zlatnu sredinu da bi pronašli nekakav ishod u cijeloj toj situaciji. Šestica mačeva naopako mi govori za osobu A da koliko god da je ovo sve u konfliktu, ona je ovdje vezana za tu osobu. Ovdje je ona u smislu kao da ne može ni ostati, ali ne može ni otići. Ona je u stagnaciji u vezi osobe B. Možda se ona tako ne ponaša, možda se ona ponaša kao da je boli brige, ali u realnosti zapravo ona je tu vezana. Vidimo i ovu ludu naopako i luda naopako bi voljela poduzeti nekakav rizik u vezi osobe A, možda da startaju nekakav novi ciklus, ali ovo je kao da joj je teško pristupiti osobi A nakon cijelog ovog konflikta koji se ovdje desio. Moramo vidjeti da osoba A je odlučila malo se osloboditi trznice od osobe B. To vidimo sa tim hierofantom naopako, koji nam uništava, ruši nam sve ono tradicionalno, sve ono što je po sistemu. Ako je obija brak, onda znači raspada se i to je napravila osoba A, ona je odlučila da će taj konflikt otići tim smjerom. Osoba B sažaljeva, to ne mora biti brak, to može biti veza, to može biti bilo što. Ali kao da je ona odlučila o tome kojim će smjerom otići taj odnos nakon tog konflikta. Znači, sad osoba B želi ići u taj novi rizik, kao da se, ajmo reći, uvuče pod kožu osobi A, dosta neprimjetno, to radi kroz tu presudu sa tom idejom o toj obnovi, o toj suradnji, ajmo riješiti ovo. I vidimo ovdje ovu princezu mačeva na sredini. I ona siće sve ove karte, kojim god ovo ide smjerom, princeza mačeva mi govori da osoba A ne prikazuje svoju emociju, niti malo. Ako išta ode, ona zrači pod tim mentalitetom dosta oštrim, šta znači da daje argument, odbija, pravi se hladna, ne bi rekao da je diplomatski nastrojena. Poprilično kao da predaje neku lekciju ovoj osobi B, koja se pod svaku cijenu želi
vrati tu život ovoj osobi A. Da se taj hierofant preokrene prema gore. Da se petica štapova preokrene prema dole, ti konflikti da završe. I šestica mačeva da njihov odnos nastavi ići naprijed. Naprijed. O tako, znači kad preokrenemo šesticu mačeva, mačevi idu gore. E sad. Ovdje vidimo ovu četvorku štapova i to mi govori inače o... Kao da se neko želi vratiti kuć. On mi govori, neko se želi vratiti u odnos. On mi govori, neko želi vratiti harmoniju u odnos. Govori mi, neko želi sa nekim nešto proslaviti. Neko sa nekim se želi vjenčat. Neko s nekim želi nešto. Ali jako harmonično, jako pozitivno. Ovaj pristup ovdje osobi B je dosta težak. Da. Tako da me stvarno zanima na što će ovo se ličiti u tim sljedećim kartama. Vidjet ćemo te korake. Snaga naopako zajedno sa vitezom pentakli. Dobro, znači osoba A nam je ovdje kao u smislu malo dominantnija, moglo bi se reći kao da grize ovu osobu B. Osoba B dolazi sa tim stavom, neću više, sad sam stabilnija osoba. Moglo bi se reći kao da dolazi sa stavom vjernosti i odanosti i želi uvjeriti u to osobu A. Ova snaga, to me baš i ne vjeruje, snaga naopako drži svoj stav, svoju poziciju, ne pušta svoj teritorij. Ona ne spušta ovaj gard. Ne tako lako. Ajmo i sljedeće karte. Da, pogledajmo taj gard dignut, baš kako sam rekao, sedmica štapova dosta defenzivna. Ovdje dolazi sa tim štapovima osoba B. Tako da, osoba A se ovdje brani i dalje predaje tu lekciju. Dvica mačeva nisu sposobni doći do nekog zajedničkog mentalnog rješenja što se tiče diplomatije. Opet će se pokrenuti ta neka raspravica između njih dvoje, gdje je vrlo moguće da te raspravice već neko doba nije bilo oko te iste stvari, ali sad kao da se vraćaju na to da to riše. Osoba A, ona je drži svoj stav, kao da smatra i dalje da je u pravu, i možda i je. Kralj pentakli. Da, kralj pentakli ovdje kao da uvjerava da će biti stabilnija osoba, kao da uvjerava da će biti motiviranija osoba u vezi tog odnosa, da će držati kontrolu što se tiče samoga sebe i trošenja novaca, što se tiče samoga sebe i svojih emocija, da će držati kontrolu nad tim odnosom, da će zapravo biti neko ko je u tom odnosu taj vođa. I to ovdje uvjerava osoba B, koja mi se pari da je do sad bila malo spontanija. Iz nekog razloga ona je čak i možda povridila osobu A. Jer osoba A je ta koja je priokrenila taj hierofant naopako, ne osoba B. Osoba B je ta sa peticom kapova koja žali šta se ovdje uopće desi neki prekid. Da, tako da ovo je kao uvjeravanje. I zadnja karta. Toranj naopako. Dobro. Ovo za dosta pojedinaca može biti jedno, za dosta pojedinaca nešto drugo. Ali toranj naopako inače predstavlja završetak katastrofi ili izbjegavanje katastrofe. Ovo predstavlja preživljavamo ili ti upravo smo preživjeli neko rušenje te zgrade. Upravo smo preživjeli tu katastrofu. Šta to kome ovdje u tom čitanju predstavlja? Jer nekim pojedincima to može predstavljati da će recimo osoba A izbjeći daljnje katastrofe sa osobom B, ako ona ima takav doživljaj za osobu B, da ono što joj govori da dolazi sa tom stabilnom energijom, da to nije istina. Dok za druge pojedince ovo će biti u smislu kao, ok, rušimo taj temelj, te katastrofe, završajemo sa tim, ajmo sad ovo obnoviti, ajmo sad ovo izgraditi, nešto novo. Taj novi odnos.
svakako povuću ovdje još jednu. Sedmica pentakli naopako. Da. Znači, ovo meni govori tipa radi se na nečemu, ali taj ko će morati ovdje raditi na tome je osoba B. Osoba A kao da gleda iz daljine i prati da li će ovi plodovi ovdje stvarno rasti ili neće. Znači, ovo je kao nekakvo testiranje osobe B. Da li će ona dovoljno zalivati tu palmu ili ne. Ako ta palma uvene, uvenit će cijeli taj odnos. Tako da da, ovo je više kao tipa testiranje. Prati je. Koliko se ona ovdje trudi. Hoće li se uopće potruditi? S koje ste vi ovdje strane? Osoba A ili osoba B? To me ovdje najviše zanima. Ja ću ovdje povući još jednu energiju. Dvica kapova naopako zajedno sa šesticom štapova. Dobro, ovdje za dosta pojedinaca bi moglo značiti da će ovaj odnos kao u smislu jesmo partneri, ali nismo. Znači, jesmo i nismo. Jesmo, ali nema harmonije. U tom smislu. Ali šestica štapova. Osoba A želi biti primijećena. Ovo se neće okrenuti prema gore, prema toj harmoniji. Sve dok osoba A ne bude pravi ovdje fokus. Sve dok osoba B ne prestane ulagati svoje fokuse u nešto drugo, u neke druge ljude ili samo sam u sebe ili samo u sebe, dok u centru pažnje ne bude osoba A. Ništa drugo ovdje nije bitno. Samo taj fokus, glavni prioritet, osoba A. Onda će preokrenuti taj hierofant prema gore. I dvicu kapova prema gore. Da. Tako da me stvarno zanima šta će vam to biti u tom četvrtom mjesecu, kakvi će biti ovdje ishodi, da li će neko krenuti prema izbjegavanju katastrofe tako da će odbiti ovo potpuno ili će biti da oni upravo završaju s tom dramom pa će se stvarno potruditi, ovdje pogotovo osoba B, da ti plodovi narastu tako da osoba A nju može prihvatiti i da opet obnove tu neku harmoniju međusobno, cijeli taj odnos, tim da imamo tu presudu, definitivno na ovo spaja dvoje ljudi, spaja nam tu, daje nam tu zlatnu sredinu gdje se oni moraju pronaći, moraju početi rješavati svoje vlastite konflikte, pogotovo sa tom peticom štapova. Ali petica kapova, ova osoba B je stvarno povrijeđena. Ovaj neki prekid ili ovaj neki razlaz, ova daljina, njoj dosta teško pada. I mislim da je primijetila to tek sada nakon što se zapravo ta udaljenost desila. I kao što bi se reklo, ne znamo ni sami koliko na nešto vridi sve dok to nešto ne izgubimo. Ali tako. I baš mi to i pari ode na tu osobu B. Tako da, vodnjaci moji predivni, top čitanje, naravno, je malo pikantnije, ali stvarno me zanima s koje ste ovdje strane, osoba A ili osoba B, komotno komentirajte u komentarima. Svakako, držite mi se, čuvajte mi se, samo jako, samo hrabro, vidimo se.